21 kuglica u ždrijebu ovogodišnje divlje lige. Prijavilo se svih 8 nositelja. Ukupno 5 sastava se može pohvaliti naslovom prvaka. Pa sad znamo mi bolje brojke, ali činjenica je da u ovo vrijeme kad je pun stradun i nama je veći problem. Mnogi rade. Je. A onda ova sama organizacija, lako je posložiti ždrijeb, raspored prvenstva. Nekako kad gledaš organizaciju, tu je najveći problem nam je privoliti nekoga da uzme zviždaljku i osudi utakmice, jer znamo kakav je sustav natjecanja, znamo da je doslovno svaka utakmica biti ili ne biti, i onda je to jedan od najvećih problema, ali evo, nadamo se da ćemo uspjeti i kroz kvalifikacije i kroz glavni turnir taj problem riješiti. Ovaj ostali problem, to je sve više organizacija samih ekipa. O važnosti divlje lige može se danima, a ukratko je ovo natjecanje pohvalio i Elvis Fatović. Pa evo, zahvaljujući Tonču, ja sam se spustio u stari grad, tako da mu se zahvaljujem ovom prilikom. Mislim da je izuzetno bitno, pa ja baš sam malo prije rekao, dok sam bio u Australiji, bio sam 8 godina, ja bi uvijek slao slike njima da vide, pogotovo kad je bila završnica u starom portu i kad mi objašnjavao kakav je nesrazmjer publike i kvalitete, znači oni ne bi mogli to shvatiti, ali mislim da je to apsolutno najbolja promocija i Dubrovnika i vaterpola, čak bi rekao i na svjetskom nivou. Dvije godine divlje lige nije bilo, a 37. izdanje započet će u četvrtak. Zatim onaj termin glavnog turnira, početak Fanova srca u Mlinima 30. srpnja i negdje oko Velike Gospe finale. Naravno, to ćemo tek posložiti kad se približi, kad dođemo do četvrtfinala. Znamo i sami da smo znali zbog vremenskih neprilika odgađati pa igrati tek 20 dana poslije polufinala, ali tako je, ne možemo pobjeći od tega. Završni dan, ako vremenske prilike to dozvole, tradicionalno će se održati u Portu sredinom kolovoza.